Sve je počelo na livadama. Na Zvečajskim livadama Kalu i Škarjački. Na livadama gdje su se okupljala djeca radi igre i zabave, a da pritom nikom ne naprave štetu. Naravno, najčešća igra bila je trčanje za loptom, uglavnom za krpenjačom. Tih davnih 50. godina pravih nogometnih lopti bilo je veoma malo. Za tu igru s loptom nije trebalo puno. Krpenjača, par štapova za stative i označavanje igrališta. Neki bosonogi igrači nisu ni znali što su to kopačke. Druge opreme nije bilo. Igrali su u košuljama ili potkošuljama. Ako je bio dogovoren ozbiljan susret, prava utakmica, jedna ekipa igrala je u bijelim, a druga u šarenim košuljama radi raspoznavanja. Pravila nogometne igre su se uglavnom dogovarala prije ili tijekom igre. Takvo igranje nogometa trajalo je sve dok mladići nisu počeli odlaziti na školovanje u grad Duguresu ili Karlovac. U školi su se upoznali s raznim sportovima, pa tako i s nogometom. Ta saznanja primijenili su na svoju igru i znanje prenosili na druge. Interes za nogomet je jačao. Posebno je ojačao kad su se neki od tih mladića učlanili u klubove NK Dugaresa, Tekstilac iz Dugarese ili NK Metalac iz Karlovca. Nekoliko njih bilo je registrirano za te klubove. Odigrali po koju sezonu ili zaigrali poneku službenu utakmicu u tim klubovima. Igra na livadama postajala je sve zanimljivija. Odaziv na dogovorene susrete bio je sve veći. Rasla je želja i interes za uključivanje u redovno natjecanje nogometnog podsaveza. Ako netko ima želju i interes za nešto, taj će si stvoriti uvjete za ostvarenje tog interesa. Da bi stvorili uvjete za bavljenje sportom, trebali je osnovati društvo, dogovoriti organizaciju te osigurati opremu i sredstva. Dogovoreno i učinjeno. Držeći se ove spoznaje, nekolicina zaljubljenika u sport iz Zvečaja, Donjeg Zvečaja, Novog Brda i okolnih mjesta dogovorila se o osnivanju sportskog društva u kojem će moći ostvariti taj interes. Osnivačka skupština održana je 3. siječnja 1960. godine u društvenom domu u Zvečaju. Odlukom skupštine osnovano je sportsko društvo Mrežnica Zvečaj. Pored obveznih odluka skupštine vezanih za donošenje statuta, imenovanje upravnog odbora i drugih odluka važnih za rad i funkcioniranje društva, donijeta je odluka o organiziranju sportskih sekcija i to za nogomet, odbojku, streljaštvo, šah i stolni tenis. U prvi upravni odbor izabrani su Ivan Radinović kao predsjednik, Drago Magličić dopredsjednik, Vlado Puljar tajnik, Vlado Fudurić blagajnik, Ivan Fudurić član. Pri donošenju odluka, a posebno kod odluke o sportskim sekcijama, poštivani su interesi pojedinaca, mogućnosti organizacije i naravno društveno-politički zahtjevi i uvjeti. Na skupštini su definirani svrha i cilj organiziranja, a to je propagiranje sporta te stvaranje uvjeta za bavljenje sportom za širok krug ljudi, kako je tada bilo popularno reći, za bavljenje masovnim sportom. Osim članova upravnog i nadzornog odbora te disciplinskog suda u radu skupštine, sudjelovalo je još 20 članova. Društvo je 1960. godine počelo raditi u skromnim uvjetima, bez materijalnih i financijskih sredstava. Za rad i osnivanje nekih sekcija postojali su kakvi takvi uvjeti, ali neke su sekcije osnovane ipak samo iz političkih razloga ili neobjektivnih želja pojedinaca. Najveći dio članova igrao je nogomet, pa je bilo najlakše organizirati rad te sekcije. Za druge sekcije interes je brzo opao, te su ubrzo ugašene. Zbog toga je društvo promijenilo ime u Nogometni klub Mrežnica Zvečaj. Prvu prijateljsku nogometnu utakmicu sportsko društvo Mrežnica igra sa nogometnim klubom Tekstilcem iz Dugerese uz naknadu od 12 litara vina. Odigrane su i prijateljske utakmice sa nogometnim klubom Mladost iz Mrzlog polja i nogometnim klubom Proleter iz Karlovca. Nogometna ekipa je uključena u redovno natjecanje Podsavezne lige Karlovac u sezoni 1960-61. U početku se postižu skromni rezultati, ali odustajanja nema. Za sezonu 1961-62 momčad je popunjena s igračima iz Belavića, Generalskog Stola, Donjih Dubrava. Rezultat je bio vidljiv, jer je u toj sezoni klub ostvario pravo na plasman u viši rang. Klub prelazi u Karlovačku zonu, što zahtjeva mnogo više ozbiljnosti i discipline. Natjecanje u Karlovačkoj zoni iziskivalo je mnogo ozbiljniji rad, a posebno velik problem bilo je putovanje na gostujuće utakmice kod, na primjer, Bele Krajine u Novo Mesto, Mladog Krajišnika u Veliku Kladušu, Mladosti u Topusko, kod Jaske u Jastrebarsko ili kod Dinama u Okić. Jesenski dio te sezone je odigran, ali u proljeće je odigrano samo nekoliko domaćih utakmica, te je zbog nemogućnosti putovanja došlo do odustajanja od daljnjeg natjecanja. Zbog toga, klub u sezoni 1963-64 nastavlja natjecanje u Karlovačkom podsavezu.
U ovih 60 godina sportski rezultati su raznoliki. Bilo je utakmica koje su izgubljene rezultatom 0-20 ili igranja sa 9 igrača pa do pobjede rezultatom 17-0. Rado se pamti pobjeda nad nogometnim klubom Karlovac, tada trećeligašem u bivšoj Jugoslaviji, rezultatom 2-1 u kupu za nogometno područje Karlovac. Igranje utakmice na tuđim terenima radi uređenja domaćeg igrališta dovode do toga da klub osvaja samo jedan bod u sezoni 1978-1979. Do značajnog pomaka u radu kluba i postizanju boljih sportskih rezultata dolazi 1965. i 66. godine nakon reorganizacije kluba. Tih godina u klub se uključilo nekoliko igrača nogometnog kluba Tekstilac iz Duge Rese. Tekstilac je odlukom tadašnjih dugoreških vlasti raspušten, a neki od tih igrača bili su veoma aktivni i ostali su u klubu dugi niz godina. Klub nastavlja redovno takmičenje s promjenjivim uspjehom sve do sezone 1966-67. kada dolazi do reorganizacije takmičarskih liga u Nogometnom savezu. Zbog dobrog plasmana te dobrih uvjeta u pogledu igrališta i svlačionica, klub ulazi u prvu županijsku nogometnu ligu Karlovac. U toj sezoni osvaja 4. mjesto, ali već sljedeću sezonu ispada iz lige. Ubrzo osvajanjem prvog mjesta u sezoni 2000-2001. Ostvaren je rezultat koji je na neki način bio poklon klubu za 40 godina postojanja i ponovni povratak u prvu ligu. U sljedećim godinama klub igra malo prva, malo druga liga, tako da je u prvoj ligi ukupno proveo 16 godina, ali u zadnjih 5 godina ostvareni su vrlo dobri rezultati. 3 puta je osvojeno prvo mjesto u drugoj ligi, 2014., 2015., 2015., 2016., 2017., 2018. Nažalost, plasman u viši rang nije ostvaren zbog neispunjavanja tehničkih uvjeta nogometnog igrališta. Kroz povijest klub je nastupao sa ekipama mladeži, s mlađim pionirima 10 godina, s pionirima 20 te s juniorima 27 godina. Od rezultata rado se pamte uspjesi juniora kada su 1981. do 1984. godine u 3 sezone bili prvaci lige. Osim učešća i redovnog natjecanja u Hrvatskom nogometnom kupu, klub redovno nastupao na turnirima SFK u Dugoj Resi te u Beleovićima i Novigradu. Pored toga u Zvečaju je organizirano mnogo memorijalnih i prigodnih turnira u povodu nekih praznika i blagdana. Odigrane su mnoge prijateljske utakmice s klubovima iz Karlovačke županije. Posebna čast ukazana je gostovanjem NK Karlovca 2010. godine, tada hrvatskog prvoligaša u povodu obilježavanja 50 godina osnivanja kluba. Klub je imao mnogo susreta s klubovima izvan Karlovačke županije. U sjećanju mnogim igračima ostali su ugodni trenuci provedeni na pripremama na moru u Crikvenici, Novom Vinodolskom, Vrsaru i Lovranu. Tada je odigrano više prijateljskih utakmica s domaćim klubovima NK Vinodol, Crikvenica, Napred iz Hreljina, Lovran, a NK Lovran bio je gost u Zvečaju. Nogometni klub Mrežnica u svojoj skromnosti ipak se može pohvaliti sa nekoliko međunarodnih susreta. Po završetku Domovinskog rata uspostavljeni su kontakti sa nogometnim klubom Bela Krajina iz Črnomlja. S tom ekipom odigrano je više prvenstvenih i prijateljskih susreta za vrijeme Jugoslavije. Bilo je lako organizirati utakmice u Črnomlju 1997. i 2015. godine. Drugi međunarodni susret dogodio se 2000. godine kad je klub bio domaćin na igralištu u Dugoj Resi Hrvatskom nogometnom klubu Tomislav iz Borasa, Švedska. U proljeće ove godine klub je imao čast biti u posjetu i obilasku Hrvatskog športskog kluba Zrinski u Mostaru i Hrvatskog nogometnog kluba Tomislavgrad u Tomislavgradu. Međunarodni susreti na igralištu u Zvečaju odigrani su protiv ekipe SV Zellhubena iz istoimenog grada u Njemačkoj 2010. i 2011. U zanimljivosti spada podatak da je SV Zellhuben vodio nekad poznati sportaš i sportski radnik Branko Španović i njegova supruga Zlatica Kovačić, poznata dugoreška stolnotenisačica. Uvidjevši potrebu okupljanja što većeg broja zainteresiranih mladića i potrebu za većim propagiranjem nogometa, klub od 2003. godine organizira malonogometni turnir Mima i Pucko. Turnir se održava redovito do danas, pa je na neki način postao tradicionalan. Broj ekipa je različit iz godine u godinu. Okupi se od 10 do 20 ekipa, a sudionici su iz Zvečaja, Duge Rese, Karlovca. Nađu se i ekipe iz Ogulina, Severina, Vrbovskog, Zagreba, pa čak i iz Tuhelja. Dobro nam došli i na godinu i po 15. put. Za kraj evo malo statistike. U ovih 60 godina seniori, juniori, pioniri i mlađi pioniri odigrali su 1916 prvenstvenih utakmica. Pritom je ostvarena 621 pobjeda, 252 puta igrano je neriješeno, a 1043 puta su izgubljene utakmice.
Postignut je 3691 gol, a 5597 golova je primljeno. Osvojeno je 1892 boda. Za klub je nastupilo 638 igrača. Ovom statistikom nisu obuhvaćene kup i prijateljske utakmice, a s njima može se tvrditi da je u 60 godina odigrano oko 2200 utakmica. Uz čestitke na dugotrajnom radu, izražavamo želju da klub odigra barem još toliko utakmica. Mrežnica, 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 mrežnica.